Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam nešto više govoriti o glavnim i jasnim simptomima da vi u vašem tijelu imate značajno povećanu razinu nečega što se naziva kortizol. Mi svi znamo da je kortizol jedan od onih primarnih hormona stresa i nažalost ja vam to svakodnevno gledam u mojoj ordinaciji, veliki broj osoba pati od ove vrste problematike. Jer ono što se zapravo događa, mi kada govorimo o kortizolu, govorimo o specijalnom hormonu kojeg proizvodi nešto što mi nazivamo nadbubrežna žlijezda ili nadbubrežne žlijezde. I mi kada govorimo o kortizolu, zapravo govorimo da nadbubrežna žlijezda, sljedeći signale iz hipotalamusa i hipofize, odgovorna je za izlučivanje kortizola, vrste esencijalnog glukokortikoidnog steroidnog hormona, i razina kortizola najviša je oko 7 sati ujutro, a najniža noću, što se zapravo itekako smatra da je nešto onako normalno u vašemu tijelu. Međutim, problem sa povećanom razinom kortizola, a on dolazi iz raznih perspektiva, je to što on počinje bacati vaše tijelo u potpuni disbalans sa drugim vrstama hormona. Vi ćete meni za lakše razumijevanje shvatiti. Kada razina kortizola ide gore, ona nikakav nije problem kada to traje recimo 1 sat, recimo u jednome danu, jer kada on ide prema gore, on ostale vrste većinu hormona baca u nekakav poštedni režim. I to je sasvim u redu, rekli smo da to traje sat vremena kada se svi ti hormoni moraju i stabilizirati. Međutim, ukoliko je vaš kortizol značajno povećan satima, danima, tjednima, vi dolazite do značajne probleme vezano za povećanu razinu kortizola. I mi kada razmišljamo, zapravo receptori kortizola raspršeni su po cijelome tijelu i nalaze se gotovo u svakoj stanici i služe različitim bitnim funkcijama, uključujući i pomažući nas da ostanemo budni, sprječavanju umoru i moždane magle. Ovo je vrsta, dakle, hormona kada je prisutan u našemu tijelu, izvanredno je bitan za funkcioniranje našega metabolizma, za održavanje normalne razine tekućina u našemu tijelu, to vam radi naravno kortizol, za normalizaciju, dakle, visokog krvnog tlaka, opet nam je tu izvanredno bitan kortizol. I mi kada govorimo naravno o kortizolu, on specijalno je dobar u smanjivanju raznih vrsta upala, uravnotežuje šećer u krvi i pomaže nam u mnogim kognitivnim procesima poput učenja i formulacije pamćenja. Omogućuje nam da reagiramo ili pobjegnemo od uočenih opasnosti, čak pomaže fetusu u razvoju tijekom same naravno trudnoće. I ono što je naravno karakteristično za povećanje kortizola, postoji jedna, ajmo tako reći, reakcija našega tijela koja se naziva borba ili bijeg. I to ono što se zapravo događa pod samim kortizolom, mi odlučujemo da li ćemo boriti se ili, ajmo tako reći, bježati od određenih vrsta opasnosti koje smo mi trenutačno ugroženi. A što se zapravo događa? Mi živimo u vremenima kad osobe enormno su pod visokom razinom stresa. To potencira povećanu razinu kortizola, to će biti depresija, prekomjerno vježbanje, nedostatak hranjivih tvari, ovisnost o alkoholu i drogama, viša od normalne razine estrogena, poremećaje pothranjenosti i prehrane, teške bolesti bubrega i jetre, bolesti štitnjače, prekomjerna tjelesna težina, trudnoća i kontracepcijske pilule, određene vrste infekcija i puno toga. Dakle, uzrokuje značajno povećanje kortizola u vašem tijelu. I što će se zapravo dogoditi da vi to možete prepoznati? Nećete vjerovati, na prvom mjestu će biti debljanje vašega tijela, dakle značajno povećavanje masnih stanica, specijalno oko trbuha ili samoga lica. To je jako interesantno reći. Osobe kada imaju prekomjernu razinu kortizola u tijelu, možete itekako imati promjene raspoloženja i povećanu anksioznost, apsolutno kronični umor, nepravilna razdoblja i problemi sa plodnošću, i što je nevjerojatno bitno za reći, bit ćete značajno podložniji nastanku recimo osteoporoze ili puno lakše ćete dobivati određene vrste čak i prijeloma. Vi kada imate povećanu razinu kortizola u tijelu, rekao sam, značajno imate problema sa hormonima. Pa svi vi koji imate problema recimo sa menstruacijom, značajnim simptomima vezanih uz menstruacijski ciklus, problemi sa menopauzom ovoga tipa, i simptomi koji uzrokuju samu menopauzu mogu biti u značajno povećanoj razini. Ono što je bitno za reći, sama povećana razina kortizola mogu uzrokovati akne i druge promjene na koži, značajno povećavanje bolova u mišiću, promjene libida zbog promjene estrogena ili smanjenog testosterona, prekomjerna žeđ, povećano mokrenje i veća osjetljivost na nešto što se nazivaju infekcije, jer vi ste vjerojatno u puno manjoj
šansi zapravo imate sigurno narušeni vaš imunitet. I još jedna jako interesantna situacija. Kako ćete vi znati da je povećani kortizol u vašemu tijelu? Vjerojatno ćete se buditi tijekom noći puno češće. Ajde, molim vas, ovo je jedan od onih interesantnih razloga kako ćete primijetiti da imate povećanu razinu kortizola. Jer rekli smo, mi kada imamo uravnotežen i pravilan san, on će trajati 7 sati po noći dubokoga, naravno, sna. Međutim, kao što sam i rekao, kortizol kao takav je najviši ujutro, najveći bi trebao biti povećan, zapravo najviše ujutro, a najmanje razina kortizola bi trebala biti za spavanje. Specijalno tamo negdje oko 2 do 3 sata ujutro, vi ako se redovito budite u noći oko 2, 3 ili okolo tog vremena, vjerojatno znači da imate povećanu razinu kortizola u tijelu. Molim vas, dakle, ovo je jedan jako bitan hormon koji značajno može poremetiti funkcioniranje vašega tijela. S ovim simptomima ćete primijetiti da imate vjerojatno povećanu razinu kortizola, a vi dalje pratite naravno moj kanal. Ja ću se potruditi vama dati informacije koje će značajno pomoći da naravno na prirodan način kontrolirate razinu kortizola, ovog bitnog hormona za naše tijelo. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonicu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite za druge teme. Lijep i ugodan pozdrav! Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati naravno na engleskom jeziku.